prava osoba sa invaliditetom, a koje kaže ništa o nama bez nas. I zbog toga su također važni dijelovi naših programa nastali u suradnji sa različitim društvenim skupinama. Pa tako, na primjer, naš program za rad i socijalno partnerstvo je nastao u suradnji sa sindikatima. Ono što prije svega želimo ovom prilikom istaknuti je da je naš program poziv na mobilizaciju oko promjena koje su Zagrebu doista potrebne. I istovremeno on je zalog da ćemo gradom Zagrebu upravljati partnerski. Ja ovdje ovom prilikom mogu istaknuti samo nekoliko primjera iz programa što to znači upravljati Zagrebom u partnerstvu sa građanima. Jedan takav primjer je, pokrenut ćemo javna savjetovanja na nizu tema, jedna od kojih je, na primjer, izrada prostornih studija za Zagrebačku četvrt. Također ćemo pokrenuti programe edukacije na različite teme za građane, kao što je energetska učinkovitost, gospodarenje otpadom ili digitalna pismenost. Otvorit ćemo podatke gradske uprave i poduzeća. Podići ćemo transparentnost proračuna i također izraditi registar imovine grada kako bi on bio dostupan i zapravo aktiviran u cijelom svom potencijalu. Izbori, jer se na njima bira vizija Zagreba kako će obilježiti buduće zapravo i sadašnje generacije. Ovo su, zapravo je to presudan, čak bih rekao sudbonosan izbor, međutim je vrlo jednostavan. Ili ćemo nastaviti dalje sa politikom šerifa i jedne stranke, ili ćemo model upravljanja gradom zamijeniti da ne ovisi o volji jednog čovjeka, nego da ovisi o volji i interesima svih stanovnika ovog grada. To je zapravo jedina, znači promjena tog modela upravljanja je jedina prava promjena koja donosi budućnost kakvu mi kao građani trebamo i zaslužujemo. To je temelj na kojem ćemo obnoviti ovaj grad i pretvoriti ga u zelen grad, u održiv grad, u odgovoran grad, u učinkovit grad, u pravedan grad koji poziva sve građane da ga zajedno gradimo. Znači grad koji svi građani zajedno grade. U tom smislu, to je isto tako grad u kojem srce i centar grada nije ovdje u povijesnoj jezgri, nego je srce u svakoj od 17 gradskih četvrti. Da bi to ostvarili, potrebna je promjena modela upravljanja i zato ćemo koristiti sve poluge upravljanja koje su nam na raspolaganju nakon ovih lokalnih izbora. To je prije svega 7 poluga promjene. To je preustroj gradske uprave i gradskih poduzeća. To je drugačiji sustav, bolji sustav javne nabave. To je isto tako demokratizacija upravljanja javnim, to jest gradskim poduzećima. To je odgovorno upravljanje gradskom imovinom. To je isto tako unapređenje zapošljavanja i organizacija rada. To je osnaženo socijalno partnerstvo i to je naposljetku digitalizacija rada gradske uprave i gradske poduzeće. Godina od grada Predvodnika postao gradom slučaj. Od velikih potencijala društvene, ekonomske i komunalne razvijenosti, grad Zagreb je postao zapušteni grad. Gradom koji je opterećen dugovima, koji je opterećen štetnim projektima, koji je opterećen prijevozom i prometom koji ne funkcioniraju, vodovodnim cijevima koje puštaju preko 50% vode, gradom koji je zameten otpad. Prošlogodišnji potresi, poplave i pandemija su pokazali jasno da grad Zagreb i nije spreman nositi se sa izazovima koje donosi budućnost.